Zamisli ogromnu podmornicu koja se tiho skriva pod morem. Nije je lako uočiti. Može ostati pod vodom dugo vremena. A neke moderne podmornice nose nuklearne projektile koji mogu pogoditi cilj udaljen tisućama kilometara. Postoje podmornice s balističkim projektilima koje su posebno napravljene za takav posao. Njihova najvažnija obrana nije debeli oklop, već ostati skriveni. Ako neprijatelj ne zna gdje se podmornica nalazi, teško ju je uništiti prije nego što uzvrati. Zato su podmornice postale izuzetno važne u modernoj vojsci. Ali prvi podmornice izgledale su i funkcionirale potpuno drugačije od onih koje se danas koriste. Prije nego što su izumljeni motori i električna energija, ljudi su već dugo razmišljali je li moguće napraviti vozilo koje može putovati pod vodom. Jedan od prvih uspješnih primjera napravljen je početkom 16. godina. Nizozemski izumitelj Cornelis Drebbel napravio je vozilo koje je moglo zaroniti i kretati se ispod rijeke Temze u Engleskoj. Ono što je on napravio bilo je jednostavno u usporedbi s modernim podmornicama, ali je pokazalo da je zaista moguće putovati pod vodom. 17. godina vojska je počela uviđati koliko to može biti korisno u ratu. Tijekom američke revolucije, američki izumitelj David Bushnell napravio je malu podmornicu nazvanu Turtle. Nazvana je Turtle jer je izgledala kao dvije spojene konjačine školjke. Unutra je mogao stati samo jedan čovjek. Plan je bio potajno se približiti britanskom ratnom brodu i pričvrstiti eksploziv ispod njega. Godine 1776. Pokušali su je upotrijebiti protiv britanskog broda u New Yorku. Napad nije bio uspješan, ali Turtle je važna jer je bila jedna od prvih podmornica korištenih u pravoj vojnoj operaciji. Nakon gotovo jednog stoljeća, upotreba podmornica u ratu postala je ozbiljnija. Tijekom američkog građanskog rata, Konfederacija napravila podmornicu nazvanu H.L. Handley. Još nije imala modern motor. Unutra je posada ručno okretava ručicu kako bi pokrenula propeler. Na prednjem dijelu podmornice nalazila se duga željezna šipka s pričvršćenim eksplozivom. Dana, 17. veljače 1864. Handley se približio USS Housatonicu, ratnom brodu Unije. Handley je detonirao eksploziv na boku broda. Housatonic je potonuo. Ovo je bio prvi put u povijesti da je podmornica uspješno potopila neprijateljski ratni brod u borbi. Ali ni Handley se nije vratio. Podmornica je također potonula i cijela njezina posada je poginula. Taj je događaj pokazao dvije stvari. Podmornica može biti izuzetno opasna za neprijatelja, ali također je vrlo opasna i za vlastitu posadu. Velika promjena dogodila se krajem 1800-ih i početkom 1900-ih. Pojavili su se bolji motori, baterije i elektronička oprema. Jedan od najvažnijih ljudi u razvoju moderne podmornice bio je John Holland, irski izumitelj koji je radio u Sjedinjenim Državama. Podmornice koje je napravio koristile su benzinske motore kada su bile na površini vode, a električne motore kada su bile pod vodom. Kasnije je dizel električni sustav postao uobičajeniji. Način je bio jednostavan. Kada je podmornica na površini mora, koristi dizelski motor za kretanje i punjenje baterija. Kada podmornica zaroni, dizelski motor se gasi i koristi se električni motor koji crpi struju iz baterija. Zašto je potrebno ugasiti dizelski motor? Zato što mu je potreban zrak za rad i također mora izbacivati ispušne plinove. Zato dizelski motor ne može normalno raditi dok je podmornica duboko pod vodom. Zbog toga su tadašnje podmornice još uvijek bile ograničene. Kada se baterije isprazne ili je potreban svježi zrak, morali su se približiti površini. A kada bi to učinili, bilo ih je lakše uočiti i napasti. Ali čak i s ograničenjima, podmornica je bila velika prednost. Mogla se tiho približiti brodovima, sakriti se pod vodom i napasti torpedom. Torpedo je eksplozivno oružje koje se ispaljuje u vodu i samostalno putuje prema meti. Kada je započeo Prvi svjetski rat 1914. godine, podmornica je bila spremna za korištenje kao veliki dio pomorskog ratovanja. Najveći utjecaj imala je u Njemačkoj. Njemci su svoje podmornice zvali U-botima. To dolazi od njemačke riječi Unterseeboot, što znači podvodni čamac. Njemačka je koristila podmornice U-bote kako bi prekinula opskrbu Britanije. Veliki dio hrane, goriva i vojnih zaliha Britanije prevožen je brodovima. Zato je Njemačka pokušala potopiti brodove koji su tamo išli. Nisu bile mete samo vojne brodove.
Došlo je i do napada na trgovačke i putničke brodove, što je izazvalo veliki bijes i političke napetosti. Jedan od najpoznatijih incidenata bilo je potapanje britanskog putničkog broda Lusitania 1915. godine. Više od 1000 ljudi je poginulo, uključujući više od 100 Amerikanaca. Kako je rat odmicao, Njemačka je dodatno proširila takozvani neograničeni podmornički rat. To znači da su mogli napadati mnoge brodove koji ulaze u ratnu zonu bez prethodnog upozorenja. To je imalo veliki utjecaj na opskrbu Britanije, ali to je imalo i veliku cijenu za Njemačku. Napadi podmornica doprinijeli su pogoršanju odnosa s Sjedinjenim državama, a 1917. godine Sjedinjene države su ušle u Prvi svjetski rat protiv Njemačke. U ovom trenutku jedna stvar je bila jasna. Podmornica više nije bila samo jednostavan eksperiment. Ratno oružje. Ali još uvijek je imala veliku slabost. I dalje se morala vraćati blizu površine kako bi uzela zrak i napunila baterije. A u sljedećem velikom razdoblju rata, inženjeri će početi tražiti način kako da podmornica ostane pod vodom duže vrijeme. Sve dok ne dođe tehnologija koja će sve zauvijek promijeniti. Iako su podmornice ojačale tijekom Prvog i Drugog svjetskog rata, još uvijek su imale problem. I dalje su morale uzimati zrak. To je bilo opasno u vrijeme rata. Zato su inženjeri napravili takozvani snorkel. To su zapravo dvije cijevi koje dosežu do površine mora dok je podmornica djelomično uronjena. Jedna cijev uzima zrak, druga pomaže u izbacivanju ispušnih plinova. Zbog toga se dizelski motor može pokretati bez potrebe da cijela podmornica izroni na površinu. Ali to još uvijek nije potpuno riješilo problem. Podmornica i dalje mora ostati blizu površine. Dizelski motor je također bučan. Zato je podmornicu lakše otkriti. Tijekom Drugog svjetskog rata tehnologija podmornica se još više poboljšala. Jedna od najvažnijih stvari koje je Njemačka napravila bila je podmornica tipa 21. Bila je brža pod vodom i imala je veće baterije u usporedbi s ranijim podmornicama. Ali stigla je kasno u rat, pa je samo nekoliko njih korišteno u stvarnim borbama. Godine 1945. Njemačka je poražena. Nakon rata, Sjedinjene države, Sovjetski savez i druge zemlje proučavale su naprednu njemačku tehnologiju podmornica. I gotovo istovremeno počeo je hladni rat. Nekada su Sjedinjene države i Sovjetski savez bili saveznici protiv nacističke Njemačke, ali nakon Drugog svjetskog rata postali su protivnici. Oboje su imali nuklearno oružje. Oboje su također željeli imati napredniju vojsku. Zato su podmornice postale izuzetno važne, ali da bi postale zaista učinkovito tajno oružje, morale su ostati pod vodom dulje vrijeme. Tu je na scenu stupila nuklearna energija. Tijekom 1940-ih znanstvenici su naučili kako koristiti nuklearnu fisiju za stvaranje ogromne količine energije. Nuklearna fisija je proces cijepanja atoma kako bi se proizvela toplina. Ta toplina se može koristiti za stvaranje pare. Para zatim pokreće turbine koje daju energiju podmornici. Velika prednost ovoga je jednostavna. Nuklearni reaktor ne treba zrak izvana da bi nastavio proizvoditi energiju. Jedan od ljudi koji je predvodio njegovu upotrebu u američkoj mornarici bio je Hyman Rickover. Bio je američki mornarički časnik koji je pomogao voditi izradu prve podmornice na nuklearni pogon, a rezultat je bio USS Nautilus. Godine 1955. Nautilus je počeo ploviti koristeći nuklearnu energiju. I tu se podmornica potpuno promijenila. Više nije morala stalno izlaziti na površinu kako bi pokrenula dizelski motor. Nije više morala ni puniti velike baterije nakon samo kratkog vremena pod vodom. Podmornica imala stalnu opskrbu energijom dok je bila uronjena. Godine 1958. Nautilus je pokazao koliko je ova nova sposobnost velika kada je prošao ispod arktičkog leda i prešao sjeverni pol dok je bio uronjen. Samo nekoliko godina prije toga bilo je gotovo nezamislivo napraviti takvo putovanje. Nuklearna energija ima još jednu prednost. Reaktor može proizvesti ogromnu količinu električne energije. Električna energija se koristi za proizvodnju pitke vode iz morske vode. Također se koristi u sustavima koji pomažu proizvoditi i održavati sigurnim zrak koji posada udiše. Dakle, glavno ograničenje nuklearne podmornice više nije gorivo ili zrak. Veće ograničenje sada je hrana za posadu i koliko dugo ljudi mogu ostati unutra. U modernoj nuklearnoj podmornici nuklearno gorivo može trajati godinama prije nego što ga treba zamijeniti. To znači da se podmornica može dugo skrivati u ogromnim oceanima i dok je neprijatelju teško pronaći je,
Podmornica može birati kada i gdje će izroniti ili napasti. To je ogromna vojna prednost. Ali kad je došao hladni rat, Sjedinjene države i Sovjetski savez su smislili još veću upotrebu. Ako podmornica može dugo ostati pod vodom, zašto je ne opremiti nuklearnim projektilima? Tako je rođena podmornica s balističkim projektilima. Podmornica s balističkim projektilima je podmornica koja nosi projektile dugog dometa koji mogu imati nuklearne bojne glave. Godine 1960. američka podmornica USS George Washington ušla je u povijest. Dok je bila zaronjena u Atlantskom oceanu, uspješno je lansirala balistički projektil Polaris. Projektil se prvo izbacuje iz podmornice. Nakon što izađe na površinu vode, tada se uključuje raketni motor i projektil leti prema cilju. Prve podmornice klase George Washington nosile su 16 projektila Polaris. U narednim desetljećima domet i snaga balističkih projektila lansiranih s podmornica još su više porasli. Sovjetski savez je također izgradio vlastitu flotu nuklearnih podmornica s balističkim projektilima. Ovdje su se pojavili novi problemi za obje supersile. Nuklearne rakete na kopnenim bazama mogu biti otkrivene satelitima i obavještajnim službama. Nuklearni bombarderi mogu se nadzirati na aerodromima i radarima, ali podmornica može biti bilo gdje u ogromnom oceanu. Protivnik možda uopće ne zna gdje se nalazi. Zbog toga su balističke podmornice postale jedan od najvažnijih dijelova nuklearnog odvraćanja. Razlog je jednostavan. Čak i ako neprijatelj napadne prvi i uništi mnogo nuklearnog oružja na kopnu, još uvijek postoje podmornice skrivene u moru koje i dalje mogu uzvratiti. To se naziva sposobnost drugog udara. To znači da čak i ako si ti prvi napadnut, još uvijek imaš nuklearno oružje koje možeš koristiti za uzvratni napad. I tu je podmornica dobila posebnu ulogu tijekom hladnog rata. Nije bila napravljena samo za potapanje neprijateljskih brodova. Napravljena je i kao oružje čiji je glavni zadatak ostati skrivena. Jer dok neprijatelj ne zna gdje se podmornica nalazi, ne može biti siguran da može uništiti sva nuklearna oružja neprijatelja u prvom napadu. A strah od sigurnog uzvraćanja postao je jedan od razloga zašto Sjedinjene države i Sovjetski savez nisu izravno vodili nuklearni rat. Ali da bi ova strategija funkcionirala, podmornici je potrebna jedna vrlo važna stvar. Mora ostati gotovo nevidljiva pod morem. I to je sljedeća velika borba u tehnologiji podmornica. Ali kako sakriti ogromnu podmornicu dok je neprijatelj uporno traži? Da bi nuklearna podmornica bila učinkovita, nije dovoljno da može dugo ostati pod vodom. Mora je biti i teško pronaći, jer kad neprijatelj pronađe podmornicu, može je nadzirati ili napasti prije nego što ispuni svoju misiju. Zato mornarice ulažu ogroman trud kako bi njihove podmornice bile što tiše. Neke podmornice koriste posebne premaze izvana kako bi smanjile zvuk koji se vraća sa sonara. Sonar je sustav koji koristi zvuk za pronalaženje objekata pod vodom. Utišavaju se i propeleri te drugi strojevi u podmornici. Čak su i najmanje vibracije važne, jer pod vodom neprijatelj može koristiti zvuk kako bi otkrio imali podmornice u blizini. Zato, kako tehnologija napreduje, sve je teže pronaći moderne podmornice. I tu postaje izuzetno važno koliko su tihe za nuklearno odvraćanje. Podmornica s balističkim projektilima ne mora napadati. Da bi bila korisna, njezin glavni zadatak je sakriti se. Na primjer, Sjedinjene države imaju 14 podmornica s balističkim projektilima klase Ohio. One su napravljene da ostanu teško uočljive dok nose nuklearne projektile dugog dometa. Zašto je to važno? Zamislite da postoje dvije zemlje koje obje imaju nuklearno oružje. Ako jedna zemlja napadne i uništi nuklearno oružje protivnika na kopnu, možda će misliti da je sada sigurna. Ali što ako još uvijek postoji nuklearna podmornica skrivena usred oceana? Prva zemlja koja je napala ne zna gdje se ona nalazi. A podmornica još uvijek može uzvratiti napad. Zato protivnik ne može biti siguran da će izbjeći nuklearni protuudar. To je razlog zašto su podmornice važan dio nuklearnog odvraćanja. Strah od uzvratnog napada razlog je zašto je rizik od početka nuklearnog rata toliko velik. Ali podmornice nemaju samo zadatak s nuklearnim projektilima. Također su izvrsne za prikupljanje obavještajnih podataka i nadzor. Postoji dobar primjer za to. 70. godina prošlog stoljeća Sjedinjene države provele su tajnu operaciju poznatu kao operacija Ivy Bells. Pronašli su sovjetski podvodni komunikacijski kabel u Ohotskom moru blizu istočnog dijela Sovjetskog saveza. Podmornica je korištena za tajno prikupljanje informacija s tog kabela.
Neko vrijeme Sjedinjene države su dobivale sovjetske vojne komunikacije, a da Moskva to nije znala. Kasnije je Sovjetski savez saznao za operaciju, nakon što im je jedan američki obavještajac predao informacije. To je pokazalo još jednu prednost podmornice. Postoje mjesta pod morem koja su vrlo teško dostupna običnim brodovima ili ljudima, ali posebna podmornica može prići tim mjestima, a da je teško primijete. Do danas su podmornice i dalje važne za obavještajne misije, pronalaženje neprijateljskih brodova i podmornica, te zaštita pomorskih snaga. Postolet i različite vrste modernih podmornica. Postoji napadna podmornica. Njezin zadatak je tražiti i pratiti neprijateljske podmornice i brodove, prikupljati obavještajne podatke i koristiti torpeda ili krstareće rakete kada je potrebno. Postoji i podmornica s vođenim projektilima, koja ima veliki broj konvencionalnih raketa. A postoji i podmornica s balističkim projektilima. To je klasa koja je posebno napravljena za nuklearno odvraćanje. U Sjedinjenim državama balističke podmornice klase Ohio koriste rakete Trident II D5. Svaka podmornica klase Ohio, SSBN, sada može nositi do 20 raketa. Kada se balistička raketa lansira ispod mora, prvo se izbacuje iz lansirne cijevi. Kada izađe na površinu vode i upali motor, raketa se penje vrlo visoko prije nego što se vrati prema cilju. Trident II ima službeni domet veći od 7000 km i može nositi više od jedne nuklearne bojeve glave. To znači da podmornica ne mora prilaziti neprijateljskoj obali. Može ostati na velikim prostranstvima oceana, a njezine rakete i dalje mogu dosegnuti vrlo udaljene ciljeve. I ovdje se vidi zašto je vrlo teško obraniti se od ovakvog oružja. Prvo, moraš pronaći podmornicu. Ali ona može biti jako daleko i tiho se kretati ispod mora. Ako ne znaš gdje se nalazi, ne znaš ni odakle može doći raketa. Zato, za zemlje koje imaju ovakve podmornice, najvažnija stvar nije koliko ih puta upotrijebe. Zapravo, najbolji rezultat za nuklearno odvraćanje je da se nikada ne upotrijebe. Svrha im je da protivniku bude jasno da čak i ako prvi napadne, još uvijek postoji način za uzvratiti. Od male podmornice Turtle iz 1700-ih, podmornica je prošla dug put. Nekada je unutra mogao stati samo jedna osoba i sve se moralo pokretati ručno. Zatim su došli dizelski motori, baterije i torpeda. Slijedili su nuklearni reaktori koji su omogućili podmornicama da ostanu pod vodom jako dugo. Kasnije su opremljene balističkim projektilima koji mogu pogoditi ciljeve udaljene tisućama kilometara. Ali najvažnija promjena nije bila samo veličina ili snaga podmornice. Prava snaga leži u njezinoj sposobnosti skrivanja. Nuklearno oružje na kopnenim bazama može se vidjeti satelitima. Postoje bombarderi koji moraju poletiti zračne baze. Ali podmornica može biti ispod golemog oceana i možda nitko ne zna njezinu točnu lokaciju. Zato i danas. Balistička raketna podmornica smatra se jednim od najtežih za uništiti dijelova nuklearnih snaga. I to je posebna uloga podmornice u modernom svijetu. Neke od najmoćnijih podmornica napravljene su ne zato što se odmah želi upotrijebiti njihovo najopasnije oružje. One su napravljene da ostanu skrivene i budu podsjetnik neprijatelju da će sigurno biti posljedica ako započne nuklearni rat. Tako je od jednostavnog plovila za zaranjanje podmornica postala jedna od najvažnijih vojnih strojeva koje je čovjek ikada napravio. Tiho putuje ispod mora. Većinom nitko ne zna gdje se nalazi. I upravo je to razlog zašto ima toliku moć.